mladi gitarist i skladatelj i pjevačica. I ništa ne bi bilo čudno da nisu 14-godišnjak i 15-godišnjakinja. Uz Dubrovačke simfoničare sutra će održati koncert kojim će ravnati Olja Dešić. Ljudi koji će biti iza njih će ih maksimalno podržati kao stari i iskusni kolege i to smo onda jednostavno pretvorili u jednu lijepu večer na jednom mjestu dva zaista briljantna talenta. Frano će se premijerno predstaviti dijelom Koncert za gitaru i orkestar. Stvarno je velika čast slušati kako se ljudi iz orkestra trude naučiti tvoje note i stvarno jedna velika pozitivna energija zrači. Mija je već poznata hrvatskoj javnosti, a ovoga puta predstavit će se među ostalim i svojom pjesmom, koja je već osvojila nagrade. I bila sam jako sretna što sam to osvojila, jer se nisam nadala ni jednoj među toliko odraslih ljudi, tako da eto, nisam uopće očekivala, rekla sam ono, ja sam svoje napravila, nadam se da sam uspjela prenijeti svoju emociju i nadam se da sam uspjela reći s pjesmom to što sam stvarno htjela reći. Mija naravno nema jedan glazbeni uzor. Moj glazbeni uzor su svi pjevači u kojem mogu naći nešto pozitivno i sigurna sam da svako ima od njih nešto u sebi pozitivno što može prenijeti na mene ili na bilo koga i da to mogu uzeti i primijeniti na sebi. A Frano ima i svoj san. San je zapravo nastupati po velikim koncertnim dvoranama, surađivati uz orkestre, pisati i dalje orkestralne i skladbe za solo gitaru. Bilo je prelijepo čuti i vidjeti ovo dvoje mladih zaljubljenika u glazbu, stoga je za sutrašnji koncert najbolja pozivnica upravo glazba.